Ja sam Admir Muratović iz Maglaja. Kad si rođen, Admir, koje godine? Rođen sam 22. augusta 85. godine u Doboju, nastanjen sam u Maglaju. Prije ozljeđivanja ili zadobljenih povreda, bio sam zaposlen, radio Da, sam. bio sam zaposlen u jednoj firmi koja se bavi transportom, znači vozio sam kamion u jednoj firmi. Taj dan sam došao s puta kada sam imao tu nesreću, bio sam u Španiji 15 dana na putu, vratio sam se iz Španije, ostavio kamion u firmu, sjeo u svoje auto, krenuo kući na putu do kuće. Zaspao sam, ne znam, neki kilometar do kuće, tako da sam doživio povredu kičmenog stuba i negdje čene kičmene moždine. Prije koliko se to desilo? To je desilo prije 2,5 godine, znači, tačnije u 10. mjesecu 2017. godine. Možeš mi reći kako se, jesu ljekari odmah ustanovili o čemu je riječ? Pa ja sam taj isti dan prevezen u Zenicu gdje su odradili CT snimak i gdje su me proslijedili u Sarajevo na klinički centar gdje mi je gore doktor odmah odradio operaciju. Gdje su isto na snimku vidjeli da je puko, odnosno slomljen četvrti pršljen torakalne kičme koji je nagnječio kičmenu moždinu. Gore sam operisan, bio sam 16 dana na ortopediji u Sarajevu, gdje sam prebačen poslije toga u Zenicu na fizijatriju, u stacionar. Dole sam bio nekih 5,5-6 mjeseci, gdje me malo usporio oporavak. Dobio sam dekubitalnu ranu na trčnom dijelu, koja se proširila, koja me baš usporila u liječenju i svemu, tako da sam nakon godinu i pol dana riješio taj dekubitalnu ranu i evo sad sam, hvala Bogu, dosta bolje. Počeo sam, mogao sam, prije toga nisam mogao banjsko liječenje, nisam mogao u vodu, nisam mogao zbog te rane. Hvala Bogu, gore sam operisan u Sarajevu, evo sad je super. Kaži mi, kakav je osjećaj kad si dobio informaciju od ljekara, pretpostavljam da ćeš ostatak života, ako možemo tako reći, provesti u invalidskim kolicima. Kako je to na tom momentu djelovalo na tebe? Pa, znate kako, život vam se promijeni preko noći, tako reći. Nije bilo jednostavno to ni prihvatiti, ni shvatiti, jer ja sam čovjek koji je živio, da kažem, maksimalno. Trenirao sam fudbal 20 godina, radio sam, aktivan sam bio baš. I preko noći da vam se desi to da završite u invalidskim kolicima. No, međutim, iz dana u dan morao sam shvatiti da ako budem ja psički padao, ako ne budem se borio, da samo mogu naškoditi sebi još više i okolini oko sebe i porodici svima. Tako da sam se, tako reći, u glavi sabro psički ustabilio i onda sam krenuo da sa rehabilitacijom, sa vježbama, sa istraživanjima, kako mogu pomoći sam sebi, pa onda liječenju, koje je liječenje za mene i tako da. Jednostavno nije, ali živjeti se mora, boriti se mora, bez borbe nema ništa. Ja se nadam, ako Bog da ću uspjeti uz borbu, uz moju upornost, uz vježbe, uz doktore, uz terapeute, da ću uspjeti ako Bog da. Šta ti daje snagu? Pa najveću snagu mi daje moj sin. Znači, imam sina od 7 godina, on mi najveća inspiracija, najveća snaga. Tako, kad njeg vidim, ne treba mi ni veća inspiracija, ni snaga. Vjeruješ da ćeš, ako Bog da? Pa ako Bog da, uz Božju pomoć, uz moju upornost, uz vježbe, uz terapeute koji su ovdje u Fonici stvarno vrhunski, da ću, ako Bog da, ispuniti svoju želju da stanem na noge ponovno. Osim ovdje, osim liječenja u ovim bolnicama, poslije same nezgode i trenutno u Fonici, gdje si do sad boravio? Si imao neke konkretnije neke zahvate, matične ćelije ili tipa? Da, pa išao sam, 13. februara sam bio u Austriji, u Beču, gdje sam odradio u klinici Baden presađivanje mačnih ćelija. Znači, vadili su moje vlastite mačne ćelije iz desnog kuka i ubrizgavali su mi u leđa, u noge, na mjesto povrede gore. Tako da, doktori u Austriji su mi, nakon pregleda mojih snimaka i magnetnih rezonanci, bili su optimistični, gdje su rekli da uz vježbe, uz rehabilitaciju, da ako Bog da će biti napretka. Gdje sam ja nakon 2 mjeseca od prvog tretmana mašnih ćelija osjetio promjene na bolje, gdje mi je se lijevi kvadriceps, počeo sam osjećati
bol u lijevom kvadricepsu, u lijevoj preponi, u desnom kuku, u trnjenje koje se spušta skroz do ispod koljena, čitavom duž lože zadnje. Tako da, evo, sad sam ovdje u Fojnici na rehabilitaciji i svaki dan je sve bolje i bolje. Imaš li neku poruku za ljude, za mlade ljude prvenstveno? Pa, ti si nastradao u saobraćajnoj nesreći. Da. Pa ništa, evo, ne, poruka je čuvajte zdravlje koje je najbitnije, onaj, budite sretni u životu, ne, i borite se kroz život. Bez borbe nema ništa. Znači, evo ja, preko neće to se kaže, bio sam aktivan 100%, preko neće sam završio invalidskim kolicima, gdje mi nikad ni jednog trenutka nije palo na pamet da se predam, da padnem psihički, da kažem ja neću ustati više nikad, ja neću se boriti, neću. Znači, bez borbe nema ništa. Pa ako Bog da uz Božju pomoć i dobre ljude, nadam se da ću uspjeti. Nema predaje? Nema predaje nikad. Idemo, ne. Nikad odustati nikad neću, sigurno. Amir, mi ti želimo brzo oporavak, ako Bog da se vratiš svom sinu, da zajedno šetate. Ako Bog da, hvala vam puno. Hvala Bogu. Hvala.